i došli smo ovdje kako bismo se poklonili 51. poginulom hrvatskom branitelju, kako bi izrazili zahvalnost obiteljima poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, isto tako kako bi se prisjetili naših policajaca, vojnika, hrvatskih heroja, koji su u toj vojnoj operaciji najavili ono što se je dogodilo i 2-3 mjeseca nakon toga, dakle veliku pobjedu u Oluji. Hvala svima njima, to je bio temelj na kojem je kasnije krenuo razvoj moderne hrvatske države. Dužni smo ih se sjećati, dužni smo nove naraštaje podsjećati na ono što se je događalo i danas u spomen na te ljude biti ovdje zajedno. Drago mi isto tako da su nebom preletjela i dva Rafala koji isto tako podsjećaju na napredak koji je Hrvatska ostvarila od 1995. godine i drago mi je da su se ovdje okupili brojni ljudi, brojni branitelji kako bi se prisjetili tih velikih dana iz moderne hrvatske povijesti. Da, pružili smo si ruku. Bilo je onako kratko čavrljanje, čini mi se, ali po vama se u zadnje vrijeme zapravo često govori kao tampon zoni između predsjednika i premijera. Imate li na to kakav komentar? Svaki puta to pitate, a ja svaki put ponavljam da je to protokol, preseans gdje sjedi predsjednik Republike, predsjednik Sabora i predsjednik Vlade. Bi li bilo dobro svi za tome svoje možda nekakve animozitete, barem na ovakvim obljetnicama. Jer koliko smo vidjeli, nisu se predsjednik i premijer niti pogledali, niti pozdravili, niti... Nismo ovdje mi bitni. Ovdje su bitni ljudi kojih se prisjećamo, ovdje su bitni oni koji su izgubili svoje živote ili oni koji su riskirali svoje živote. Ovdje su važni hrvatski branitelji, hrvatski vojnici, hrvatski policajci. Ovdje su važni svi oni koji su pobjedili i donijeli slobodu hrvatskom narodu. Dakle, ovo je podredno. Nismo mi ti koji su ovdje važni, ovdje su važni ljudi kojima se mi dolazimo pokloniti. Rok je do 19.5. Do tada će se sasvim sigurno sastati novi saziv, a kakav će ishod biti, to ćemo vidjeti. Možete li zamisliti neki scenarij u kojem bi se to dogodilo i puno ranije od 19. svibnja? To je na predsjedniku Republike, on saziva Hrvatski sabor na prvo zasjedanje, tako da od danas, nekoliko dana, ne može se, ako se danas zove, baš dogoditi sjednica danas, ali do 19.5. će sasvim sigurno sjednice biti. Bojite li se nekog scenarija u kojem vi ne biste bili predsjednik novog saziva? Ja sam vam predugo u politici da bi se bilo čega bojao. Mislite li da je to realna opcija? Vidjet ćemo sve. Pregovori traju, optimističan sam glede ishoda pregovora i sa strpljenjem čekam konačni ishod. Ako bi slučajno vaši partneri, eventualno iz Domovinskog pokreta, ako se taj sporazum sklopi, tražili mjesto predsjednika Sabora, bili to vama osobno bilo sporno? Pa kao što sam rekao, predugo sam ja ovdje da ne bih bio spreman na sve ishode, ali pregovori traju i dajmo im vremena da uspiju. Važno je to zbog stabilnosti hrvatske države. Jel bilo riječi o konkretnim podjelama, možda nekih resora, o Danas nećemo o detaljima, evo ja sam odgovorio na nekoliko vaših pitanja, ali o samim pregovorima ne bih danas ništa govorio.